Grupa Trenutak sna Darka Lungulova je najbolji dokumentarni film na 70. jubilarnom Martovskom festivalu dokumentarnog i kratkometražnog filma, tako je odlučio žiri. Festival je inače zatvoren premijerom dokumentarca o Branku Ćopiću, Moj Branko ne laže, a na njemu je svetsku premijeru imao i animirani dugometražni film Avanture karikature Vere Vlajić. Ona je moja gošća. Dobro jutro i dobrodošli. Kako ste? Hvala vam što ste mi pozvali. Hvala vama što ste došli. Drago mi je. Pa znamo se, da. Ceo život. Jel' tako? Da, pa ceo život, Boga mi da, ali ovako u programu malo zvanično. Recite mi, kako ste prvo? Nisam vas videla neko vreme. Pa, radila sam, zato što je ovo bio jako veliki projekat. To je praktično cela istorija jugoslovenske i pre toga, znači negde od sredine 19. veka, uopšte kako je počela karikatura da se pojavljuje u novinama. I to je prosto do sad početka 21. veka bilo je dosta naporno i iscrpljujuće. Pa dobro, ali je isto tako i ovaj sam naslov filma, naziv, je nešto što nam pruža mogućnost i dosta prostora da mi nekako tumačimo šta je to što ćemo videti. Dakle, ako uzmemo da je karikatura vopi za nešto smešno, crtež nečega smešnog, avantura, znamo, malo opasnost. Šta ste hteli da nam kažete? Pa pre svega, pošto sam inače htjela da to bude istorija na neki način, a da sam bilo šta u naslovu rekla da je istorija, to automatski odbija ljude da pogledaju to. Tako da sam u stvari trik upotrebila to avanture, karikature. Inače svi ovi dečiji filmovi počinju sa avanturama ovog, avanturama onog. Tako da ja sam karikaturu kao grafički znak uzela kao glavnog junaka ovog filma i prateći razvoj novinarstva, razvoj grafičkih prikazivanja karikature kroz istoriju novinarstva, zapravo od prvih štampanih novina pa prateći sve velike listove koji su se bavili karikaturom, koji su pridavali značaj karikaturi kao jednom od oblika kontrole i kritičkog mišljenja prema društvu. I tako da sam od Ježa koji je osnovan 1931. pa da ne počinimo još od Dimitrija Avramovića 19. veka, pratila časopise, novine, a onda one karikaturiste koji su najviše značaja ostavili u tim novinama. Kad kažete kritičko mišljenje, pa onda i kritika društva, karikature su nama, nekako mi doživljavamo da je karikatura ta koja treba da nas zamisli, da je pogledamo i da je možda i ne razumemo na prvu, ali da razmislimo. Pa karikaturisti su uvek bili raspeti između toga da između dnevnog političkog angažmana i tog nekog filozofskog razmišljanja nečeg što je trajno, nešto što je filozofski odnos prema životu, što je metafora, što je nešto što je prevazilazi dati trenutak, trenutno. Od uvek je tako bilo. Od uvek je tako bilo. I tako se i razlikuju. Imamo one fine karikaturiste koji su bavili se dnevno-političkim ili dnevnim životom malih ljudi kao što je Dobrić, kao što je Desa Glišić, kao što su ti neki karikaturisti koji su radili posle Drugog svjetskog rata. Ali zato imamo i, na primjer, velikog Zuku Džumkura koji je preko 40 godina radio na, svake nedelje objavljivao svoju karikaturu na naslovnoj strani Politike kao nedeljni komentar političkih događaja u svetu. I to je jedna fantastična hronika svih tih događanja. To je deo istorije koju mi kroz tu karikaturu pratimo. Isto tako imamo jako veliki broj karikaturista koji su se na ovaj ili na onaj način, pored toga što su se bavili politikom, bavili i tim dnevnim događanjima i onim što je bilo u tom trenutku aktuelno. Bilo je naravno uvek tema koje su bile zabranjene, ali su karikaturisti uvek nalazili način da ovako ili onako nekako ispričaju ono što su želeli. Nećeš valjda da se ljutiš na karikaturu, jel? Da. Tako da mislim da je pre svega današnji trenutak za karikaturu jako loš, zato što su novine proterale karikaturu iz... Nema mesta više za nju. A opet svaka novina kao ima karikaturu. Pa ima karikaturu, ali to je sve to negde skrajnuto. Znači, ako je karikatura, ona više nije na prvoj strani kao što nekad bila. Ona je negde tamo. Ako je aforizam, on njemu ima ovoliko malo prostora. Uopšte ono što ja mislim da je najteži period našeg života, to je što smo zaboravili da se smejemo. Mi se više ne smejemo. Ja se ne sjećam kad sam čula nekog, sve vas, da se smeje od srca, onako, da se glasno smeje. To nam nedostaje. Još je Cvetković, karikaturista, na početku veka napravio svoj jedan list koji se zvao Cerekalo i on je poručivao: to je to što niste znali, smeh vam fali. I to je ono što ja mislim da je na neki način i poruka ovog filma. Da bez obzira na sve teškoće i tragedije i sve to što se događa, čovjek mora da nađe u sebi tu neku, to neko zrno da se nasmeje, makar i da, pošto mi počeli se smejemo podrugljivo. Jeste, to ste potpuno upravo, maliciozno, tako je. Nema više onog smeha, smejem se zato što mi je lepo, zato što uživam, nego smejem se da ti se nasmejem. Tako je, da. Da ti se da podsmehnem. Tako je. Tako da to je izgubilo... A jel nam karikature izazivaju taj pravi smeh ili nam izazivaju... Pa kako koja? Kako koja? Pa da, ali kako su... Znate šta je interesantno kad je reč o karikaturama? Dakle, sve umetnosti rastu, a karikatura je nekako ostala ista. Nemoj je dirati da je ne pokvariš. Toliko je dobra da ako je budeš dirao, pokvarit ćeš je. Da, pa ona ima svoje principe. S druge strane, karikatura isto prolazila taj vizuelni, likovni razvoj kao što je i likovna umetnost. Karikatura krajem 19. veka je bila u stilu tadašnje likovne umetnosti, a ova koja je sada, ona ipak prati te nove grafičke trendove i praktično kao što sadržinski ona se možda nije menjala i ponavljale su se teme neverovatno. Znači, pred Drugi svetski rat, sada, to su potpuno iste teme. To je neverovatno koliko... Je moguće? Pa šta je bilo pred Drugi svetski rat? Pa pred Drugi svetski rat je, na primjer, bilo Miloš Vušković, čuveni karikaturista, napravio jednu karikaturu gde su stajale 6 grupa ljudi, svako je držao svoj baner i svi su pisali Srbi na okup. To vam je isto danas. Znači, svi, a svako je bio za sebe, svako je bio poseban. I to je to što hoću kažem, te teme u smislu ko smo, gde smo, zašto smo, one su uvek iste. Samo se menja trenutna politika i trenutni prilazi događajima. A dileme nam ostaju. Sve u svemu, dakle, posle ovog martovskog festivala Avantura karikature, kako će da živi kao film? Pa, one su sad tek počele. Mi planiramo da one budu prikazane po festivalima, pre svega domaćim, pa onda napravit ćemo i sinhronizaciju na engleski jezik. I one će imati svoj život kao što i svaki film ima, pošto je danas bioskopima to, kako da kažem, jako teško. Ovo nije film koji je bioskopski, komercijalni. Imaće svoje mesto u na festivalima. Mi ćemo praviti tribine, pozivat ćemo karikaturiste i tako to. Želim samo da kažem još kom je bila ekipa koja je... Pa to sam ja htjela za kraj da vas pitam. Dakle, ko su vam bili naratori, pa onda i o celoj ekipi? Pa, mislim, Ovaj film je bio jako komplikovan da se napravi, zato što od ovog jednog obilja materijala trebalo svesti sve. Mi smo imali sate, pa smo sveli na 76 minuta, što je neka izdržljiva mera. Jer animacija je drugčije vreme nego što je vreme igranog. Ono što je igrano 5 minuta, to je animaciji 15 sekundi, jer vam je to dovoljno. Tako da i to je bio problem. Najveću podršku sam imala pre svega od Miroslava Jelića, koji je radio animaciju i koji mi je pomogao, jer mi smo se jako borili oko tehnologije u početku. Treba sve raditi u 4K, znači treba sve prilagoditi toj tehnologiji, znači sve mora se vektorizuje, to ko zna, nije važno. On mi je jako mnogo pomogao da isplivam iz tih početnih trauma. Veliki doprinos Jelena Đokić, profesorka Jelena Đokić, montažer, Nenad Popović, isto montažer koji je u stvari sve to upakovao u tu tehnološku, novi tehnološki princip. Onda Aleksandar Srebrić koji je bio kompozitor, Nikola Đurković koji je radio tonsku obradu, Lale Bojčić koji je bio saradnik na naratorskom tekstu, Andrej Anevski koji je bio producent i naratori Gorica Popović i Caci Mihajlović koji su eto to sve na kraju ispričali. Mnogo vam hvala na gostovanju, srećno i hvala vam što ste bili. Vera Vlajić, moja gošća i sa smehom i osmehom da završimo. Hvala vam što ste me zvali. Hvala vam mnogo.